You know I thought you were my man. It's too cold in the river, and it flows wherever I go. You know it's too cold in the river. Mi surfamo i dalje valovima radija Auto Krk. U popodnevnom programu mi ćemo malo popratiti događanje koje danas ipak nije otkazano. Znamo da stalno stižu otkazivanja odgode događanja, ali jedna lijepa i hvalevrijedna humanitarna akcija u sklopu projekta Opremimo dječje odjele održana je u Crikvenici. S nama je naša sugovornica, profesorica srednje škole, dr. Antuna Barca, Iva Suden, koja će nas pobliže upoznati i sa samom akcijom i odazivom. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, nije vas korona preplašila, ajmo tako reći, blago rečeno. Ne damo se za sada. Dakle, akcija koja je danas provedena dio je projekta Opremimo dječje odjele. Sad idemo od početka. Tko stoji iza ovog projekta i kako su oni došli zapravo do Crikvenice? Pa ovako, moglo bi se reći da smo mi došli do njih na određeni način, jer u ovo doba digitalizacije kada je sve dostupno, malo smo surfali, pa smo tako na Facebooku našli za građansku inicijativu Stari papir za novi osmijeh, čiji je predsjednik gospodin Tomislav Pavlović napravio jednu akciju za Valentinovo u Crikvenici, a ta akcija se odnosila na sakupljanje hrane, higijenskih potrepština za dječju bolnicu u Bistri. To se nama učinilo ovako zgodnim, s obzirom da mi imamo volonterski klub u našoj srednjoj školi i djeca su jako zainteresirana za humanitarne djelatnosti, tako da su oni to objeručke prihvatili. Tu smo s njima surađivali na način da smo mi sakupili novčane priloge i u nekom iznosu od cirka 1800 kuna smo kupili hranu, higijenske potrepštine, praškove i tako sve što je njima bilo potrebno. Tada je gospodin Pavlović došao u Crikvenicu, on je usto i u udruzi Vozači velikog srca koja prevozi djecu, kronične bolesnike na rehabilitaciju i to je učinio sa nekim svojim štićenicima u talasoterapiju Crikvenica. Mi smo se tada upoznali sa gospodinom Pavlovićem i on je nama rekao za tu njihovu akciju Opremimo dječje odjele, odnosno i ta akcija za bolnicu Bistra je bila jedan dio te akcije. I tako smo mi zaključili da ćemo mi nastaviti s njim suradnju jer je to stvarno jedna hvalevrijedna akcija. I bi tako, što bi se reklo. I bi tako, da. I ostalo je povijest. I ostalo je povijest, pa što se tiče odaziva i svega ostalog što ide uz ovu akciju, kako bismo to saželi? Pa ovako, mislim da smo mi stvarno jako pozitivno iznenađeni jer osim što smo prikupljali cijeli ovaj tjedan, danas smo bili i na našoj crkveničkoj placi ispred kavane Milman i stvarno ljudi su, oni koji nisu imali povratnu ambalažu, nam prilazili i uzimali telefonski broj da nam donesu još ambalaže jer akcija traje. I evo, mi smo do sada uspjeli skupiti 1506 komada povratne ambalaže, a tu bi posebno istakla i ove naše crkveničke ugostitelje, među kojima je konkretno Jadran DD donirao 958 boca, zatim Kafe Bar Knez, Kavana Milman, kojima se ovim putem i zahvaljujemo i na skupljenom stolu za to današnje prikupljanje. Onda Bistro Bodulka, Kafe Bar Noštromo, Kafe Bar Dvorska, stvarno puno crkveničkih ugostitelja, međutim i roditelja naših učenika, a i ostalih građana. Ništa bez bodula ni u ovoj akciji. Ništa bez bodula. Eto, i mi pijemo inače Milman kavu, Crikvenica trenutno, a recite, one koji su se možda željeli uključiti nisu uspjeli, da li postoji neki žiro račun ili? Znači, akcija i dalje traje, imamo već i najavu udruge Vavik Vjerna Kirija, to je znači klub navijača HNK Rijeke koji djeluje na području Crikvenice, oni su nam već pripremili jedno 500-tinjak boca, sad čekamo da se dogovorimo za preuzimanje. Isto tako imamo najavu i ostalih građana, pa evo pozivam sve one koji bi se još htjeli uključiti u akciju i koji bi donirali ambalažu, bilo ugostiteljskih objekata, bilo običnih građana, da nam se jave u srednju školu ili meni osobno i dogovorit ćemo preuzimanje ambalaže.
Znači, završio je samo ovaj današnji program, akcija naravno ide dalje. Tako je, akcija još dalje ide, potrebno je skupiti 12.000 boca, ako se ne varam, i tko god ima ambalažu za donirati, dobrodošao je da donira u daljnjim danima. Evo, nadamo se da smo i mi pripomogli ovim malim pozivom da se još uvijek građanke i građani uključe, jer kako i naziv kaže, opremimo dječje odjele, a stari papir za novi osmijeh. Osmijeh je ono što svima možemo dati besplatno. Tako je. Hvala, do slušanja. Hvala vama, doviđenja. U sklopu projekta Opremimo dječje odjele sakupljaju se boce po razredima. Namjera nam je sudjelovati u akciji sakupljanja boca i pomoći opremiti dječje odjele širom Lijepe naše. Naše dvije volonterke postaviti će vrećice po svim učionicama u koje ćete moći baciti boce. It's too cold in the river, and it flows wherever I go. You know it's too cold in the river, and it flows wherever